glavan razlog ovog okupljanja je iskazivanje nezadovoljstva odlukom koja će se danas pokušati donijeti na Gradskoj skupštini. Odluka je o najmu stanova i također poslije nje slijedi zaključak o visini najamnine stanova kojima upravlja Grad Zagreb. Mi kao inicijativa građana ostajemo, tomu se izričito protivimo. Ovom se odlukom u potpunosti ukida dosadašnji model javnog najma. To je najam koji je namijenjen osobama koje si mogu priuštiti prihvatljivu cijenu najma gradskog stana. Za osobe je koje nemaju na području Republike Hrvatske u vlasništvu nekretninu i koji nisu kreditno sposobni. Umjesto tog modela javnog najma, grad odlukom uvodi nekakav novi pojam, to je priuštivo stanovanje. Taj pojam zakon o najmu ne poznaje. Oni naziv priuštivo pokušavaju prikazati kao socijalno osjetljivi naziv, ali nažalost to je ništa drugo nego izjednačavanje priuštivog stanovanja sa tržišnim najmom. Ovom se odlukom najmoprimci koji uredno izvršavaju svoje obveze pokušavaju se natjerati da odu iz stana i da odu na tržišni najam. Taj tržišni najam u Gradu Zagrebu nema dovoljno stambenih kapaciteta koji su namijenjeni dugoročnom najmu. To nam navodi i sam zamjenik gradonačelnika Zagreba koji govori da su oglasnici puni kratkoročnih najmova. Dakle, također ono što je apsurdno je da se visina najma želi određivati po prihodima kućanstva. To ne postoji nigdje u svijetu. Nigdje vas najmodavac neće pitati koja je vaša plaća i na temelju tog odgovora odrediti vam visinu najma stana.